Ovo je priča o jednoj redovničkoj obitelji čiju je povijest ispisala ljubav Božjeg srca. To je priča o jednoj lađi koja bijaše sazdana rukom božanskog kormilara, da bi ploveći morem svijeta dovela duše do obala vječnosti. Ta je lađa Karmel božanskog srca. Godine Gospodnje 1917. doplovila je i do naše domovine, a valovi Božje milosti ju nose već 100 godina. Bile su to godine Božje prisutnosti, dani služenja i ljubavi. No, prije nego je ruka božanskog moreplovca ovu lađu izgradila, uzela je ona iz dubine mora jedan dragocjeni biser i zažarila ga ljubavlju svog božanskog srca. Dragocjeni biser zove se Ana Maria Tauscher, Marija Terezija od Svetog Josipa. No tu priču neka vam ispriča ona sama. Na nemirnom moru, u lomnom čamcu, s obitelji svojom plovila sam godinama. Al nemirno srce, spokoja ne nalazeć, istinu tražeć, o lađi je sanjalo. Tad ugledah lađu na čelu s Kristom kormilarom, koji me dozivaše: ostavi za sobom obitelj, sigurnost, jer sve je prolazno, samo je Bog onaj koji ostaje. I uđoh u lađu uz ljubih kormilara, koji me pozva da osnujem Karmel božanskog srca. Ljubavi dvije u jedno su ime sabrane. Jasno tad vidjeh kako trebam služit, drago me Bogu duše privodit, za grijehe zadovoljit. I mnoge sam patnje morala proći, Bogu da ljubav dokažem svoju. U snovima svojim vidjela sam Krista, razapeta, samog, drnjem ovijena, blažena lica, al probodena srca, koji me na novi osnutak pozivaše. Iza teških ratnih godina, lađa drevno Karmela pristade u luku što Hrvatska se zove, i sidro božanskog srca u dubine mora spusti, da ondje barjak se zaori što poruku ovu zbori: Boga u svima gledati, služiti, ljubiti. O presveto trojstvo, ti začetniče ovog dijela, blagoslovljeno budi za ove milosne godine. Revnošću za spas duša srca mojih kćeri ispuni, neka ljube tebe,
kojim u dušama prebivaš. Nek proslave tebe koji povješću upravljaš. Dok zahvalna srca dajemo presvetom trojstvu hvalu za 100 godina postojanja naše provincije, upoznajmo na koji je način Gospodin pozvao Karmel Božanskog srca Isusova da po svojoj karizmi bude dar Božji crkvi i svijetu. Kontemplacija, apostolat, radost zajedništva, Marijina prisutnost, Euharistija, liturgija časova, Božja prisutnost, srce Isusovo, ideal Boga u svima gledati, služiti i ljubiti. Ljubav nas je stvorila, ljubav nas je pozvala i zato Bog ne treba od nas ništa drugo nego samo ljubav. Spasitelju moj, da bi tvoje milosrđe zasjelo, izabrao si mene za svoju zaručnicu. O moja vječna ljubavi, što mogu drugo nego tebe ljubiti? Naš Gospodin poziva svoje nasljedovatelje i prijatelje da mole bez prestanka. Mi želimo slijediti taj poziv. Stoga, duh Karmela je duh pažljivosti na Božju prisutnost, šutnje, askeze, povezanosti srca s Bogom koji vode sjedinjenju s njim. Što je življa naša povezanost s Bogom, tim više plodova donosi. Stoga smatramo našu molitvu apostolatom za cijeli svijet. U tome nam je uzor blažena Djevica Marija. Bog je moj Bog, njegove duše moje su duše, a ja sam vidjela kako su zanemarene duše, ti dragocjeni dragulji Božanskog srca. Puna oduševljenja odlučila sam da ću se s pouzdanjem i ljubavlju žrtvovati za povjereno mi djelo, za spašavanje duša. Sporedno je kakav posao koja sestra ima, sve ide zatim da se utaži žeđ za dušama srca Isusova. Sudjelovanje u spasiteljskom poslanju crkve naša je utemeljiteljica preuzela iz Terezijanskog Karmela i nama ga ostavila u obnovljenom obliku. Ovo je Karmel čija se vrata klauzure otvaraju kako bi sestre obuzete Kristovom ljubavlju postale majke duša, nezbrinute djece, beskućnika, siromaha, osoba potrebitih duhovnih i tjelesnih dijela milosrđa. Ovo sjedinjenje molitve i služenja naš je dar crkvi i svijetu. O kako je velika sveta ljubav koja povezuje redovničke duše. Ona čini redovnički život rajem, unatoč svim žrtvama i odricanjima. Ljubav našeg Božanskog spasitelja, koji je sakriven u presvetom sakramentu, privlači nas k sebi, a onda nas međusobno povezuje. Pa u karizmu naše družbe smatramo zajednički život u obiteljskom duhu. Sve smo pozvane k istom cilju. Idemo zajedničkim putem Bogu. Nastojimo svoje zajednice učiniti vjerodostojnim mjestima evanđelja. U zajednici nalazimo potporu, radost, ohrabrenje, iskustvo primanja i darivanja duhovnog blaga zajedništva. Moja majko, gdje da naučim ljubiti tvoga Božanskog sina, svoga otkupitelja, ako ne na tvojim rukama i na tvome srcu? Tko ga je tako ljubio, poznavao i razumio kao ti?
Tko je osim božanskog spasitelja za mene učinio više nego ti? Moja predivna majko, žarko te ljubim. Karmel potpuno pripada Mariji, našoj majici i kraljici. Ona je za nas uzor vjere i primjer potpunog predanja Bogu. Blažena djevica podupire svojim posredovanjem naše preobraženje u Krista. Naša posveta i predanje njoj posebno se očituju preko svetog karmelskog škapulara. Na tom vrelu ljubavi, na presvetom sakramentu, jačaju se naše duše i raspaljuju svakim danom sve više i više, a ta ljubav koja ne može mirovati, neprestano izbacuje iskre, to jest dijela ljubavi prema bližnjemu i tako se troši. Sveta Euharistija je izvor i vrhunac cijelog našeg redovničkog života. Po njoj se sjedinjujemo s potpunim predanjem i žrtvom koju je naš Gospodin primio Ocu. Slavljenje Euharistije uključuje i klanjanje presvetom sakramentu. U ovim trenucima pomirbene ljubavi, zadovoljštine zbog grijeha nanesenih Kristovom srcu, molimo također i za sve potrebe crkve i svijeta. Puna slave, hvale i zahvalnosti, žurim se sve vas pozvati da slavite Božju dobrotu i milosrđe, koji je nas, siromašna i mala stvorenja, podigao iz prašine, da mu poslužimo za osnivanje tako velikog i divnog dijela. U liturgijskoj molitvi časoslova sastajemo se kao zajednica 4 puta na dan. To je molitva koju Krist sjedinjen sa svojim vjernicima upravlja Ocu. To je glas zaručnice koja razgovara sa svojim zaručnikom. Dok u različitim časovima dana prinosimo hvalu Bogu, združujemo se s onom pjesmom i čašenjem Boga što se posve vijeke ori u nebeskom dvoru. Osim hvale, u liturgiji iznosimo molitve i prošnje za spasenje svega svijeta. Na taj način naša zajednica vrši svoju službu duhovne majke prema dušama. Često kažem da je to što postojimo svakodnevno čudo. Isto ćete gotovo svi reći o našim samostanima. Tu se jasno vidi da je Karmel božanskog srca Isusova posve jasno Božje djelo, a mi smo oruđe u ruci velikoga Boga. Zagrljen Božjom prisutnošću već 100 godina Karmel božanskog srca Isusova živi u Hrvatskoj. Zahvaljujemo Gospodinu za primljene milosti, za postojanje naših samostana u Zagrebu, Hrvatskom Leskovcu, Poregju, Puntu, Slavonskom Brodu, Belici, Strmcu, Splitu, Gabela Polju, Bibinjama, te u misijama u Brazilu, Nigeriji i Rusiji. Divimo se Božoj prisutnosti i njegovom djelovanju u životu naših sestara. Tebi pripadam, o ljubljeno srce Isusovo. Tvoja želim biti zauvijek. Pogledajte u božansko srce, koje za vas toplo kuca i trajno vas ljubi. Ono je prepuno smilovanja i ljubavi. O, kad bi svi ljudi to spoznali, kako bi bili sretni. Sa svetim Ivanom gledamo u probodenom srcu raspetog Krista znak ljubavi koja nas je svojim potpunim predanjem nanovo stvorila na sliku Božju. Presveto srce Isusovo je neiscrpivo blago. Iz njega se svakog dana na nas obilno izljeva njegova milosrdna ljubav.
posvećujemo se Kristovu srcu radi zadovoljštine vlastitog posvećenja i spasavanja duša. Duh Boži pokreće duše svih stoljeća, a gdje Boži duh stvara i pokreće duše, tu je uzaludno svako protivljenje. Sve poteškoće i zapreke uklanja Duh Sveti. Božja ljubav je svaku od nas po imenu pozvala. Svaka daje jedinstven odgovor na ono što Bog u svojoj beskrajnoj ljubavi daruje. Redovnički život je za svaku od nas, kao i za našu zajednicu, povijest koja se postupno odvija. Lađa Karmela Božanskog srca Isusova plovi prema budućnosti. Nastavljamo dalje Boga u svima gledati, služiti i ljubiti. Presveto Trojstvo, hvaljeno budi za ove milosne godine. Budućnost našu blagoslovi, neka te Karmel Božanskog srca proslavi.